sad ovo lomljenje u DP-u neće prelomiti vladajuću većinu? Ja mislim da neće. Mislite? Pa ne, gledajte, ja mogu govoriti u svoje ime u par ljudi, ne mogu ja govoriti u ime cijelog DP-a. Šta ću graditi druga strana, to ja stvarno ne... Jeste se čuli s premijerom, jeste mu objasnili ovu cijelu situaciju? Pa dopisivali smo se nešto porukama, čuo sam s nekim njegovim suradnicima, dogovorit ćemo sastanak ovih dana i to je to. Kog ćete podržati na predsjedničkim izborima? Pa sigurno neću gospodina Zorana Milanovića, ko što koketira malo gospodin Lapenao. Mi ne, Domovinski pokret ne može podržati, svaka čast gospodin Milanović, ali Domovinski pokret ne može podržati kandidata socijaldemokrata. Domovinski pokret ili može imati svog kandidata ili podržati kod desnog kandidata. Dobro, šta znači desnog kandidata, ali to može gospodin Primorac, hoćete njega podržati? Može biti gospodin Primorac, ali... Je li dovoljno desno? Pa gledajte, to su stvari za, pa mislim da je. Ja imam, Selak Raspudić, Bože. Ja imam u gospodinu Primorcu Draganu visoko mišljenje, mislim da je veliki stručnjak, da je prošao svijeta, da ima ugleda u svijetu. Da li je to dovoljno za pobjedu? Ali gledajte, ja ću vratiti. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dragi moji prijatelji, pravašice, pravaši. Prvi sam govorio o Škori, da je udbaš kodnog imena Lunja. Prvi sam govorio da je Domovinski pokret u stvari prevara desnog biračkog tijela u Hrvatskoj, koji je protiv Plenkovića, HDZ-a i protiv Pupovca. Sada je došlo do velikog raskola između frakcije Ivana Penave i frakcije Marija Radića. Penava koalira sa Plenkovićem, podržava Pupovca, podržava Zorana Milanovića, ali nemojte vjerovati da je ona druga strana ispravna, na čelu sa Marijom Radićom. Evo, na početku ovog videa vidjeli ste na pitanje novinarke Mariju Radiću što će biti s koalicijom sa Plenkovićem, HDZ-u, gdje Mario Radić kaže da će ostati koalicija, da će se i da se čuli su se preko poruka, da će budu vidli za nekoliko dana. Znači, to je samo borba između dvije struja u Domovinskom pokretu za njihove vlastite interese, ne za interese vas, hrvatski narode. Domovinski pokret, to je imovinski pokret, to je stranka krupnog kapitala, to si zapamtite. Nemojte vjerovati jednoj ili drugoj strani. Svi su oni prevara, znači jedna i druga. Nemojte vjerovati ni Bujancu. Jučer je imao emisiju i opet manipulira. Manipulira za one koji ga plaćaju. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, autohtona Hrvatska stranka prava je uz vas, uz hrvatski narod. I moramo se boriti za Hrvatsku, jer Hrvatska je okupirana od velikosrpskih, komunističkih i jugoslavenskih snaga. Hrvatsku ćemo osloboditi zajedno s Isusom Kristom, ja sam to 100% siguran i uvjeren.